Hej, jednog lijepog dana Ahmed je sjedio pored rijeke i slušao kako voda tiho teče. Pogledao je u rijeku i zapitao se, kako li je moja domovina dobila ime Bosna? Vjetar je lagano pomjerao lišće, a rijeka je šumila kao da želi ispričati priču. Davno, davno, prije nego što su postojali veliki gradovi, ljudi su živjeli uz ovu rijeku. Rijeka im je davala vodu, hladovinu, ribu i put kojim su se kretali. Ljudi su govorili, idemo do rijeke Bosne, živimo pored Bosne. Polako, ime rijeke postalo je ime zemlje. Tako je nastala Bosna. Zemlja rijeka, brda i dobrih ljudi. Ahmed je zamišljao kako su nekada djeca trčala pored obale, kako su se ljudi okupljali, pomagali jedni drugima i čuvali svoju zemlju. Bosna nije dobila ime po kralju ni po zlatu. Dobila je ime po rijeci koja spaja ljude. Ahmed je tada shvatio nešto važno. Bosna je dom svima koji je vole, čuvaju i poštuju. Pogledao je rijeku još jednom i tiho rekao, hvala ti, Bosno, što si moj dom. A rijeka je nastavila da teče kao priča koja nikad ne prestaje. Vidimo se!